Danas ćemo raditi veganske ćevape i pokazati vam koja je smjesa za ćevape bez mesa. Dakle, počinjemo sa sojnim ljuskicama, one se mogu naći zaista u svakom većem dućanu, izgledaju ovako. Preliju se vrućom vodom, voda se malo posoli i ostavi se nekoliko minuta da se skuha i da omeša. Dok se to kuha, radit ćemo ostatak smjese za ćevape. Prva stvar koja nam treba su krušne mrvice. Dodajemo i glatko, bijelo, obično brašno. I na kraju gustin. Gustin je bitan zato što će povezati smjesu i neće se raspadati. Kad se soja skuhala, odcijedimo je i sve zajedno pomiješamo. Dakle, smjesu od krušnih mrvica, brašna, gustina zajedno sa sojom. Sve pomiješamo i dodajemo začine po želji, dakle crvena paprika, sol, papar, a možete kupiti i gotove začinske smjese za ćevape, koje su kao namijenjene samo za meso, ali su po sastojcima veganske, tako da ih možete koristiti, a odmah ćete imati onaj tipičan miris ćevapa. A i ne morate, možete sve sa začinima koje imate kod kuće. Sve ćemo zajedno opet dobro promiješati. I naravno, kakvi bi bili ćevapi bez luka, u smjesu ćemo dodati i luk. Nasjeckat ćemo ga na jako sitne komadiće i dodat ga u onu gotovu smjesu soje, krušnih mrvica, brašna i gustina. Možete nasjeckati i češnjak svježi pa i njega staviti u smjesu. Kad smo sve zajedno promiješali, dodali i luk i začine, počinjemo oblikovati. Ako vam se raspada smjesa, dodajte još gustina, dok nećete moći ovako oblikovati ćevape. Dakle, od ove smjese se mogu raditi ovakve pljeskavice. Sve zajedno stavite pržiti na vruće ulje. Za ovo koristimo obično suncokretovo ulje, dakle maslinovo ulje nije za prženje i nije za ovakve stvari. Pržimo dok ne dobije ovako neku smečkastu boju i to je to. Na kraju servirate s lukom, ajvarom, veganskom majonezom, veganskim tartarom. Ukoliko želite saznati kako napraviti i domaći veganski tartar, gledajte ostale videe koje imamo u playlisti Veganska kuharica i uživajte!